Ovo je večernji program Radio Postaje Mir Međugorje. Dragi naši prijatelji, hvaljeni su si Marija. Dobrodošli u emisiju Kredo, posljednju, ali samo naravno u ovoj godini. Pred nama je, kao i svake godine, jedna stanka kada su u pitanju emisije radi božićnih blagdana. Što znači da ćemo druženje s katekizmom Katoličke crkve, ako Bog da, nastaviti do godine u siječnju 2017. godine. Prije dva tjedna u emisiji Kredo govorili smo o šestoj Božjoj zapovjedi, koja glasi ne sagriješi bludno. Pred nama je naravno sedma, ne ukradi. Gost večerašnje emisije je mladi svećenik Riječke nadbiskupije, velečasni Kristijan Zeba, župnik župe Svetoga Ivana Krstitelja u Rijeci. Srdačno ga pozdravljamo u večerašnjoj emisiji, želimo dobrodošlicu. Hvaljeni su si Marija, velečasni Kristijane. Vas da budi, lijepi pozdrav vama i svim slušateljima Radio Mir Međugorje. Krenimo mi sa sedmom Božjom zapovjedi koja glasi ne ukradi. Što poučava ova zapovjed, velečasni Kristijane? Sedma Božja zapovjed koja glasi ne ukradi, učimo je već od malih nogu i ona se spominje u Starom, ali isto tako i u Novom Zavjetu. Na poseban način ova zapovjed nam želi reći, kao što posebno vidimo u katekizmu Katoličke crkve, koji ja vjerujem je dostupan svakoj obitelji, dakle ona sama po sebi zabranjuje nepravedno uzeti ili zadržati dobro bližnjega i nanijeti štetu bližnjemu u njegovim dobrima na bilo koji način. Dakle, ovo bi praktično trebalo znači da se odnosi na svakog čovjeka, jer nitko od nas nema pravo nešto uzeti što nije njegovo. Međutim, mi kao kršćani, kao vjernici koji se trudimo evo, živjeti ispravno svoj život, posebno bi trebali voditi računa da u bilo kojem pogledu ne bi smjeli niti poželjeti, a kamoli uzeti nešto što nije naše. Pa evo zato nas i ova sedma zapovjed ne ukradi, u stvari želi potaknuti da vodimo jedan moralni i odgovorni život u odnosu prema materijalnim stvarima i da ne zadržavamo nešto što nije naše. Katekizam govori o pravu na privatno vlasništvo stečeno radom ili od drugih baštinom, primljenom ili darom. Ali isto tako naglašava na jednom mjestu da ne postoji apsolutno pravo na privatno vlasništvo. Kako to? Pa sad kad bi čovjek gledao što to znači uopće apsolutno pravo, nešto kad se kaže apsolutno, to znači da je nedodirljivo. Apsolutan je samo Bog. Mi ljudi smo ograničeni. Tako što se tiče i na samo pravo vlasništva, apsolutno pravo vlasništva ni ne postoji, kako i čitamo. Međutim, opća namjena dobara ostaje prvenstvenom. Uvijek treba imati u vidu i dobro bližnjega, izbjegavati i čuvati se hedonizma. Dakle, naglasak u ovoj zapovjedi je u stvari da svaki čovjek bi, bez obzira što posjeduje nešto kao svoje privatno, uvijek trebao voditi računa da bi trebao izaći u susret i pomoći onome koji je u potrebi. Dakle, zadržavati samo za sebe i gledati samo svoj život, to bi apsolutno značilo ne poštivati drugu osobu. Tako da i ova zapovjed u stvari nam želi reći da cijelo vrijeme čovjek mora biti usmjeren na čovjeka. Bez obzira koliko imao i što imao, može se pozivati, to je moje, ali u svakom slučaju ne bi nikada smio si dozvoliti da ga zarobi ta doza hedonizma, da čovjek misli samo o sebi i na druge ljude ne računa. Dakle, ova zapovjed u stvari želi nas potaknuti da uvijek imamo osjećaja za svoje bližnje, unatoč nekad što ćemo reći ja imam pravo. Jeli? Dakle, pravo ima samo Bog koji nam daruje nešto i od nas traži, a onda isto tako ako smo njegovi, dužni smo i mi ono što posjedujemo podijeliti s bližnjima. Jer na kraju krajeva ako smo nešto dobili na dar ili ako smo zaradili vlastiti radom, onda je i ta sposobnost da uopće radimo na kraju krajeva i dar, odnosno nije naš. Apsolutno, pa pazite, pa ni naš život nije naš, ako ćemo već gledati. Dakle, i naš život koji imamo je dar. Zato se i kaže da je život dar od Boga. Evo, zato i mi kao ljudi koji posjedujemo život, to smo dobili. A isto tako taj život
koji nam je Bog dao, jednog dana će on od nas i tražiti. Tako da ne možemo nikada se povesti mišlju da smo mi apsolutni gospodari. Mi smo samo u stvari upravitelji. Bog je gospodar, a nama je Bog dao povjerenje. Pa evo, zato treba povjerenje usmjeriti uvijek na dobro. Idemo sada malo progovoriti detaljnije o krađi, odnosno o tome što sedma zapovjed konkretno zabranjuje. U katekizmu stoji ovako: nema krađe ako se vlasnikova privola može pretpostaviti ili ako je uskrata protivna razumu i općoj namjeni dobara. To je slučaj prijeke i očite nužde, kad je raspolaganje tuđim dobrima i njihova uporaba jedini način da se namire neposredne i bitne potrebe, hrana, zaklon, odjeća. Jesam li ja dobro, veličasni Kristijane, razumjela da ipak nekada možemo krasti? Krađa nikad nije opravdana i ne može se reći da je to u redu. Međutim, kad uzmemo i dokument Drugog Vatikanskog koncila, Gaudium et Spes, što znači crkva u suvremenom svijetu, možemo pročitati, citiram: nahrani od gladi umirućega, jer ako ga nisi nahranio, ubio si ga. Evo dakle, u tom pogledu, čovjek ako pored nas umire od gladi, od žeđi, goli bos, mislim, kako sam dokument kaže, mi smo ga ubili, a mogli smo pomoći. Dakle, tu postoje neke iznimke da, kako se zna reći u narodu, da čovjek ako je gladan i ako je nešto uzeo, da to nije grijeh. U stvari, to ne možemo sada svesti da čovjek kaže, eto vidiš, ja ću krasti jer sam gladan, i to je opravdano. To potpuno nije točno. To je ako se čovjek zadesio u nekoj nedaći životnoj pa se našao u tom problemu, onda to možemo čak i opravdati. Ali ovo što kaže dokument Gaudium et Spes, mislim da bi to trebao svako od nas zapamtiti. Dakle, ako nismo nahranili gladnoga i umirućega, mi smo ga praktično ubili. Pa evo, zato ja bih htio da svi od nas u ovoj zapovjedi u stvari cijelo vrijeme imamo sliku Isusa Krista u svakom čovjeku, a osobito u patniku. Pa evo, zato ne bi bilo dobro da mi kao današnje društvo, koje je u izobilju svega, dopustimo da netko pored nas umre od gladi. To bi bilo onda tužno i ja mislim da ćemo zbog toga svi imati odgovornost. Ovo o čemu upravo govorite vama je i posebno blisko, s obzirom da ste i vi i ravnatelj Ureda papinskih misijskih dijela Riječke nadbiskupije, u kontaktu ste, u komunikaciji sa mnogim misionarima diljem svijeta koji svakodnevno mogu govoriti o oskudici najosnovnijih životnih namirnica, stvari njihovih vjernika kojima su poslani u dalekim krajevima, pa možda vas i upravo ova tema izobilja, i posebno dire. Pa ja ću vam reći da, evo, kako sam u toj službi i u razgovoru sa našim misionarima koji se susreću sa uistinu velikom bijedom diljem svijeta, gdje, kako se može i pročitati, svake minute neko umire od gladi, je tužno. Tužno iz toga što opet s druge strane, kad vidite ovi veliki lanci trgovački, ugostiteljski, kad uzimete njihove statistike koliko se hrane baca. Dakle, baca se svakodnevno nekoliko stotina tona hrane i kažu da je nemoguće, kad bi se sve pravedno rasporedilo, da bi mogao biti netko gladan. Tako da opet se vraćamo na situaciju, a to je čovjek. Sve je usmjereno prema čovjeku. Čovjek je dobio od Boga slobodu i Bog od nas u stvari traži da budemo u toj slobodi odgovorni. Međutim, vidimo i sami da čovjek danas često puta tu slobodu i zloupotrebljava, i onda nam se zna dogoditi da neki su u izobilju, a neki umiru od najosnovnijih potreba. Tako da mi je tužno čuti kad naši misionari kažu da djeca umiru od gladi. Evo, meni je to žalosno i ne mogu razumjeti, jedni bacaju, a jedni umiru, a u stvari svi će reći da su kršćani. Kad razgovarate s ljudima i kažu da su kršćani, a nemaju osjećaja za bližnje, ja sam onda stvarno s upitnikom, je li to uopće kršćanstvo. Kršćanstvo ne može biti slijepo na takve nedaće i zato svi mi koji se smatramo kršćanima moramo uložiti maksimalan trud da se ovakve stvari ne događaju i nemojmo biti slijepi pored zdravih očiju.
Drugi Vatikanski sabor u dokumentu Crkva u suvremenom svijetu kaže da smo ubili onoga tko je gladan ako mu nismo dali jesti. No evo, ne mogu svi baš doći, barem ne fizički, do onih koji su u potrebi, koji su gladni, kojima bi možda mogli dati koricu kruha, ali možda mogu učiniti nešto drugo. Često puta ljudi misle da mogu pomoći samo ako daju nešto od materije, jel? Međutim, pomoć se može i na razne načine. Vraćam se na naše misionare, dakle, oni su često puta od nas tražili da je njima bitnija duhovna pomoć. Materijalna stvar onda dođe sama po sebi, ako se nešto radi iskreno i sa srcem. Dakle, ja ne bih htio da se narod sad optereti sa, ne znam, hranom, nego bi bilo u svakom slučaju potrebno više voditi računa o samokontroli. Dakle, mi moramo biti svjesni da nećemo mi cijelo čovječanstvo spasiti, ali ako spasimo jednog čovjeka, spasili smo cijeli svijet. Tako da bi ja htio da svatko od nas pokuša krenuti od sebe. Najprije mijenjati svoje navike, koje su često puta previše slobodne i onda gledamo samo sebe, nego pokušati sebe mijenjati u tom pogledu i onda malo na sebi, ajmo tako reći, uštedjeti, da bi pomogli drugome. Evo, dakle, ja bi više volio da svatko od nas pokuša više voditi brigu o samokontroli i da nikada ne izgubi iz vida suosjećajnost prema bližnjima. Osobito prema slabima, bolesnima, grešnima, jer Isus je u stvari išao u susret takvim ljudima. I zato se i čita u blaženstvima, blagosiromasima, duhom njihovo je kraljevstvo nebesko. Jel? Dakle, blagožalošćenima. Dakle, to su ljudi koji su željni naše pažnje. I ja mislim da bi trebali više povesti računa o tome. Često puta ljudi pored nas prolaze, s njima pričamo, a u stvari mi njih ni ne čujemo. Evo, to je problem. Dakle, pokušati malo više otvoriti svoje srce prema bližnjima. Vi kao evo i župnik i ravnatelj ureda papinskih misijskih djela Riječke nadbiskupije zasigurno se susrećete s ljudima koji su osjetljivi na potrebe drugih. Pa sigurno, što se tiče naših ljudi, uvijek imaju otvorenost svoga srca za pomoć. Osobito kad ljudi vide djecu. Ljudi su najosjetljiviji na djecu. I kad vide da djeca su bolesna, u patnji, u gladi, onda ljudi možda i ako su se istisnuli, možda su nekad bili i ljuti, to će ih odmah razoružati i oni će pomoći. Vidite, ima ljudi koji su jako odgovorni i savjesni po pitanju hrane i materijalnih stvari. Zna se događati da ljudi dođu na svetu ispovijed i ispovijede grijeh da su učinili nešto što ih muči, a to je da su bacili svoj višak hrane. I ljudi dođu i kaju se zbog toga i mole oproštenje. Dakle, evo tu vidimo koliko je savjest bitna kad je dobro izgrađena. Dakle, svatko od nas mora shvatiti da mu je puno toga darovano, a da to nismo ni zaslužili. Tako da, evo, stvarno bih htio da i ova emisija pomogne svima nama da pokušamo malo život gledati drugačije. Dragi naši slušatelji, razgovoru se vraćamo uskoro. Ostanite i dalje s nama. Slušate emisiju Kredo u programu Radio Postaje Mir Međugorje. Govorimo o sedmoj Božjoj zapovjedi Ne ukradi, a gost nam je velečasni Kristijan Zeba, svećenik Riječke nadbiskupije i župnik u župi Svetoga Ivana Krstitelja u Rijeci. Katekizam u svom govoru o sedmoj Božjoj zapovjedi navodi niz čina kojima se ova zapovjed krši. Evo, mi ćemo se zadržati barem na nekima. Primjerice, spominju se loše obavljeni radovi, pretjerano trošenje, malo prije smo malo o tome govorili kada je u pitanju hrana, zatim rasipništvo, namjerno zadržavanje pozajmljenih ili izgubljenih stvari, povisivanje cijena spekulirajući neznanjem drugoga, podmićivanje i tako dalje. I evo, prema ovome velečasni Kristijane, izgleda da se danas puno, puno krade. E, o tom bi se dalo govoriti, da se puno krade, sigurno da, jer vidimo da su velike razmjerice u društvu. Imate s jedne strane ljude koji su enormno bogati, a imate s druge strane ljude koji nemaju najosnovnije stvari za život. Kako sad to sve izbalansirati, to je sada teško da ćemo mi naći neki sada konkretan odgovor.
Ja bi ponudio odgovor koji bi to sve riješio, a to je da bi svaki čovjek se trebao držati Božje zapovjedi. Ako bi svaki čovjek se držao u svome životu zapovjedi i onoga što Bog od nas kao ljudi traži, onda ovih razmirica ovolikih ne bi ni bila. Međutim, imate vi ljudi koji će za sebe reći da su katolici, idu čak redovito i u crkvu, veliki poduzetnici, pa onda na kraju čujete od njihovih djelatnika da ih ni ne isplaćuju, ne dobivaju plaće, tjeraju ih da rade i više nego što treba. Onda se čovjek stvarno pita kako je moguće da netko ko za sebe kaže da je vjernik, da ide čak i u crkvu, pa čak prima i svetu pričest, a onda kasnije kad iziđe iz crkve, kad se vrati u svom profesionalnom poslu, u stvari krši sve ono što je Božije. I zato vam se događa da imamo enormne bogataše, a imamo vamo i sirotinju. Evo zato pozivam opet i ovim putem da naši moćnici koji su počeli doživljavati Boga onako više psihološki, i onda oni to kad dođu na misu imam osjećaj kao da dolaze na neku psihoterapiju, a u stvari ono u što oni posebno vjeruju to je novac. Dakle, njima je novac Bog. A oni u crkvu znaju doći da bi napravili neku svoju duhovnu eutanaziju. To ja tako nekako na svoj način doživljavam. I onda kad oni tu malo sebi, ajmo reći, umire savjest, onda se vrate i opet po starome. I ono što je problem, ti ljudi često puta znaju biti veliki donatori u crkvi i onda ispadnu još više kako oni pomažu, kako oni daju. A u stvari kad uđeš u dubinu, on živi sasvim suprotno od kršćanstva. Tako da i mi u crkvi, ljudi koji smo evo, u službi, morali bi o tome povesti računa koliko je nekada i pametno od takvih ljudi uzeti uopće i donaciju. Jer na kraju krajeva daju i loš primjer. Možda možemo to nazvati i sablazni. Pa definitivno. Pa pazite, danas ljudi nisu glupi. Pa nemojte misliti da ljudi danas ne znaju. Danas su informacije brze, one idu brzinom svjetlosti skoro, jel? Dakle, svi o svima skoro znaju. Posebno kod nas, mi smo mala država, mal narod, svi se skoro poznamo, tako da ljudi jako dobro znaju ko kako živi, tko što ima i ko je kako i na koji način do nečeg došao. I zato se često puta možemo dovesti u grijeh sablazni da recimo te ljude koji su nepravedno i nepošteno došli do bogatstva, mi još u crkvi hvalimo. I onda na taj način izazivamo revoltu ljudima koji su skromni, a žive pošteno. I onda se događa ono što Isus rekao, tko sablazni jednog od najmanjih, bolje da se nije ni rodio. Tako da moramo o tome jako dobro povesti računa, da ne bi na taj način, usprkos nekih materijalnih dobara, sablaznili puno ljudi koji su, ja smijem reći, i pošteni i sveti. Kaže katekizam da smo između ostaloga dužni strogo poštivati ugovore, ali također veli da ugovori podliježu zamjeničkoj komutativnoj pravednosti. Što ovo znači? Što bi to bilo, veličasni kristijane? Pa ja ću vam biti iskren, kad uzmete bilo dokumente, bilo katekizam katoličke crkve i kad pročitate ovaj naslov, kao što ste spomenuli, komutativna ili zamjenička pravednost, to narod, ja mislim, nema pojma šta to znači. Meni iskreno isto to je teško razumjeti, međutim, ja ću ga pokušati objasniti na najjednostavniji način. Nisam profesor prava, pa ne mogu to s pravnog aspekta, ali mogu onako laički. Dakle, komutativna ili zamjenička pravednost, ona strogo obvezuje i zahtijeva zaštitu prava vlasništva. To znači plaćanje dugova i vršenja slobodno ugovorenih obveza. To znači da tom zamjeničkom pravednosti odšteta za počinjenu nepravdu zahtijeva povrat otetog dobra vlasniku. Dakle, nitko nema pravo nešto u stvari zadržati što nije njegovo. I tu možemo se povesti odlomkom iz Lukina evanđelja, gdje Isus blagoslivlje carinika Zakeja zbog njegove obveze i kaže Zakej: ako sam koga u čemu prevario, vraćam četverostruko. Evo, dakle, tu bi sad mogli pokušati razumjeti i ovu komutativnu pravednost, dakle, gdje sam Zakej, kad susreće Isusa, mijenja svoj život. Evo, to je poruka. Dakle, tko god je susretne Isusa, on ne može ostati isti. I zato Zakej, koji je bio bogat,
ali često puta znamo da su ti carinici i nadcarinici stjecali bogatstvo nepravedno, o čemu smo i malo čas govorili, ali kad je susreo Isusa, onda je rekao, sve što sam nepravedno stekao, vratit ću, iako sam koga prevario, četverostruko. Evo, zato bi možda i naši moćnici koji posjeduju nešto što možda nisu pošteno ni pravedno zaslužili, bilo u redu da to što je bilo nepravedno stečeno poput Zakeja vrate četverostruko i onda će u stvari osjetiti u sebi blizinu i blagoslov Božji. Oni dok to ne naprave nikad u sebi neće imati Božjeg blagoslova. Jer ono što si zadržao i stekao nepravedno i nepošteno nikad ne može uroditi blagoslova. Ali i ne samo moćnici, vidjeli smo, jeli, kako kaže katekizam Katoličke crkve, da se na različite načine može krasti, odnosno kada ispovjedimo taj grijeh, ako smo nekome nešto uskratili, pa ili dobar glas ili nešto materijalno, da zapravo nije dovoljno samo ispovjediti. Potrebno je zapravo to i vratiti, ispraviti ako je ikako moguće. Ja sam se znao često puta nasmijati ovako kad se ljudi ispovjede i onda kažu da su ukrali, a ja onda kažem u ispovjedi, vidite, sad to što ste ukrali morate vratiti, onda on kaže, pa ja sam se ispovjedio. Dakle, pojam vratiti to ne. Znači, ja sam došao se ispovjediti, ja sam to ispovjedio, dobio sam odrješenje i zadržao sam to što sam uzeo i obećavam da to više neću. A ako slučajno opet budem, eto mene opet na ispovjedi. E vidite, to je površno shvaćanje sakramenta svete ispovjedi. Dakle, slušamo i čitamo u Svetom pismu. Ako prinosiš žrtvu Bogu, onda bolje ti je prije nego što prinese žrtvu, idi se pomiri s kim si se zavadio. Idi vrati ono što si ukrao. Pa kad to sve napraviš, onda dođi i prinesi žrtvu. Dakle, to Bog od nas traži. Dakle, mi prije ispovjedi bi trebali to što smo uzeli vratiti. Ili ići pružiti čovjeku ruku i reći oprosti ako sam ga uvrijedio. I nakon toga otići ispovjediti se. E onda bi to bilo pravo. Ali ako mi samo odemo na ispovjed, nakon ispovjedi nastavimo po starom, niti smo oprostili bližnjem, niti smo se pomirili, niti smo vratili ukradeno, ta ispovjed po meni nema niti smisla. Gost emisije Kredo je velečasni Kristijan Zeba, župnik u župi Svetoga Ivana Krstitelja u Rijeci i ravnatelj Ureda papinskih misijskih dijela Riječke nadbiskupije. Dragi naši prijatelji, sada ćemo nakratko zasvirati, a onda nakon skladbe naravno vraćamo se razgovoru ponovno. I dalje smo zajedno u emisiji Kredo u programu Radio Postaje Mir Međugorje. Podsjetimo, ovo je posljednja emisija u ovoj 2016. godini radi božićnih blagdana koji su pred nama. Večeras govorimo o sedmoj Božjoj zapovjedi. Gost nam je velečasni Kristijan Zeba, svećenik Riječke nadbiskupije. Na stranicama katekizma u govoru o sedmoj Božjoj zapovjedi nailazimo i na retke koji govore o odnosu prema prirodi, životinjama i tu izgleda moramo biti pažljivi jer sve nam je to Gospodin dao. A opet moramo paziti da ne pretjeramo jer nažalost imamo danas i toga posebice kada su u pitanju životinje. Pa evo, velečasni Kristijane, kažite nam, poučite nas kako se odnositi prema stvorenom. Pa moram biti sada i opet iskren. Ovo pitanje koje ste mi postavili odmah mi prolazi kroz glavu cijela moja župa, jer ljudi danas po stanovima skoro je nemoguće nestresiti obitelj bez psa u stanu. Dakle, životinje su same po sebi također Božji stvorovi, ali ne može životinja biti jednako čovjek. Ja kad slušam kako se ljudi odnose prema svom kućnom ljubimcu, onda se sad pitam da li on to govori životinji ili govori svom djetetu. Dakle, skoro ne možete prepoznati razliku. I to je ono što mene brine. Kućni ljubimac je ljubimac, ali on ne može biti u odnosu i relaciji kao čovjek prema čovjeku. Onda smo dakle izgubili pojam nekih vrijednosti. Tako da životinja je uvijek samo životinja, a čovjek je uzvišeno biće. I zato Bog kada stvara sve, zadnje kao vrhunac stvaranja je čovjek. I zato čovjek se i razlikuje od svih ostalih stvorova, jer čovjek ima i dušu koja je besmrtna, a životinja je samo životinja. I zato mene često puta evo smeta kako su životinje čak
osobito ti kućni ljubimci, zauzeli uzvišena i posebna mjesta u obiteljima. Tako da imate nekada stvarno osjećaj da su ljudi počeli svrstavati te svoje ljubimce u kategoriju čovjeka. Evo zato tog se moramo itekako dobro paziti i ono što sam primijetio, vi ne smijete baš previše ljudima o tome niti govoriti, niti ih upozoriti, čujte, pazite, to je samo životinja, to nije čovjek, pazite malo, nije to isti odnos. I onda sam ja to znao čak reći, pa sam doživio velike neugodnosti po tom pitanju. Dakle, vidite koliko su se neke vrijednosti izmijenile. Ja znam da recimo prije 20-30 godina sigurno je bilo nezamislivo da životinja bude u kući. Ja mislim da to je tako. Ali danas je to postalo normalno. Danas je normalno da vi uđete u trgovački centar i ljudi hodaju sa psom po trgovačkom centru, što je meni nezamislivo. Evo dakle, vidite, doći tu u kafić, u gostionu, popit kavu, čovjek u krilu drži psa. Dakle, konobar mu donosi ispod stola vodu da on pije. Dakle, mi smo svi došli u isti koš. E, to ne može ići. Tako da bi o svim ovim stvarima morali povesti itekako računa, jer čovjek je čovjek, životinja je životinja i moramo tu biti jasni, svako ima svoje mjesto. Zašto Katolička crkva ima vlastiti društveni nauk i kako je nastao? Društveni nauk ili socijalni nauk crkve, on se razvija u 19. stoljeću. To je bilo vrijeme industrijske revolucije. Znate, tada se događa susret evanđelja sa modernim industrijskim društvom. Tu posebno evo želim istaknuti dokument Rerum Novarum koji je nastao 1891. godine, kojega je napisao papa Lav XIII. I on govori o novim stvarima. Dakle, upravo taj dokument Rerum Novarum je baza i temelj cijelog socijalnog nauka. Kasnije se to prenosi i razvija kroz ostale dokumente socijalnog nauka crkve. Nastao je upravo iz sljedećeg razloga. To je da je crkva shvatila čovjek mora biti u središtu. Čovjek je bit, a kako se počelo sve više materializirati stvar, onda je čovjek u stvari počeo biti samo jedan objekt i kroz čovjeka se stječe neko materijalno dobro. Dakle, crkva je odmah reagirala na taj način da čovjek nije objekt, da čovjek nije potrošni materijal, čovjek je biće Božje. I zato možete pročitati u enciklici Pape Ivana 23. Mater et Magistra iz 1961. godine gdje on kaže: čovjek je nužno temelj, uzrok i cilj svih društvenih ustanova. A nekoliko godina kasnije ćete u dokumentu Gaudium et Spes u broju 63 pročitati: čovjek je naime začetnik, središte i cilj svega gospodarsko-društvenog života. Dakle, čovjek je cilj. I zato je bilo potrebno u ovim dokumentima naglasiti da se ne smije izgubiti smisao i bit čovjeka. Evo, a čovjek je počeo biti u stvari predmet koji nešto proizvodi, neki se bogate, neki ratuju, ali čovjek je izgubio da je on u stvari slika Božja. Evo, zato je crkva kroz svoj društveni socijalni nauk htjela naglasiti i istaknuti, i to govori dan danas i tog će se držati do konca ovog svijeta. Čovjek je središte, čovjek je dijete Božje i čovjek nije potrošni materijal, čovjek je živa duša, slika Božja. Evo zato je vrlo važno da mi ljudi jedni druge ne bi doveli u fazu predmeta. Rad je važan za čovjeka, to svi znamo, o tome nam i katekizam Katoličke crkve govori u ovom poglavlju kada govori o 7. Božjoj zapovjedi, naime govori o radu. Evo, što o radu, odnosno o važnosti rada za čovjeka, kaže Katolička crkva, velečasni Kristijane? Pavao u poslanici Solunjanima će reći: tko ne radi, neka i ne jede. Dakle, rad je nešto što je neizbježno i što je potrebno svakom čovjeku. Dakle, svaki čovjek, on mora raditi. Ja ne razumijem ljude koji ne žele raditi. Dakle, oni dan gube. To ćemo pročitati posebno kod svetog Pavla, koji je u tim stvarima jasan. Tu nema potrebe ništa tumačiti. Dakle, uzmite poslanicu Solunjanima i čućete kako se Pavao odnosi prema radu. Dakle, baza svakog od nas jest da stvara, jer čovjek je biće koje stvara. Dakle, jedino je čovjeku Bog dao sposobnost stvaranja,
životinja ne stvara. Životinja jede, pije, spava, razmnožava se i to je sve što ona radi. A čovjek je biće koje stvara. Dakle, i zato bez rada nema niti stvaranja. I zato će i sam sveti Benedikt reći moli i radi. Dakle, vidite, svi smo mi poslani raditi. A radimo na razne načine. Svako ima svoju profesiju, različiti darovi, opet isti duh. Dakle, svatko od nas radi različite poslove, druga zvanja. Ali svi u stvari, svi ti naši poslovi su usmjereni prema čovjeku. Evo, zato ne mogu razumjeti ljude koji ne vole raditi. Dakle, ljudi koji ne vole raditi, koji izbjegavaju rad, ja mislim da oni sa sobom nisu na ti nego na vi i morali bi se malo dobro preispitati da ne bi bili tere društva. Poznat je onaj izraz krade Bogu dane. Bogu naravno ne možemo ništa ukrasti, isto tako kao što mu ne možemo ništa nadodati jer je savršen. Ipak je, čini mi se, grijeh krasti Bogu dane, odnosno ne koristiti vrijeme koje nam je darovao, talente koje nam je darovao, odnosno grijeh je ne raditi. Apsolutno, nerad je grijeh. Dakle, tko ne radi, on će vam se dovesti u kategoriju da će pokušat naći rješenje da lagodno živi, a da ne radi. To će vam često puta mlađi ljudi prokomentirat kako bi bilo dobro naći neki model da ne radim puno, a da dobro živim. I onda nam se događa da će ljudi reći pa bolje mi je možda nešto malo kvalitetnije, bolje ukrast, pa onda malo se potrpit u tom strahu, ali onda od tog živjeti. Jel? Dakle, a to je kratkog vijeka. To živiš dok te ne ulove, a sam znaš da će te ulovit kad tad. Međutim, svatko od nas je pozvan da pošteno živi i pošteno radi. Dakle, svaki čovjek mora jednostavno raditi, jer rad, ono što je znalo biti u onim mračnim vremenima nazvano rad oslobađa, dakle, znamo kako je to bilo u nacizmu, kako je Hitler u stvari na taj način želio reći da je čovjek u stvari stroj i onda oni koji nisu doprinosili društvu, on ih je likvidirao. To sami znamo kako je to išlo i kako je to na koncu i završilo. Dakle, čovjek je pozvan na rad i čovjek bi trebao svojim radom stjecati sve ono što mu je potrebno za svoj osobni život. Nemojmo si dozvoliti da budemo paraziti. Današnje naše društvo, osobito mlađe, je postalo stvarno kao paraziti. Evo, čuli smo ovih dana statistiku da mi Hrvati imamo problem da djeca ne odlaze od svojih roditelja od kuće, nego što duže žive s njima jer im je tu ugodno. Dakle, vidite, ne moraju raditi, roditelji će reći pa šta će on raditi za neki mali novac, bolje da mi leži kući, onda on lijepo leži, uživa, ne radi, ima sve plaćeno, mama kuha, pere, plaća režije, on je u stvari parazit. I kad on uđe u neke već godine, kako će on raditi? Evo, zato vas pozivam, dragi slušatelji, ovim putem da ako imate u kući takav pristup životu, da ga što prije promijenite, jer to nikako ne može biti dobro, da štitite neradnike, nego čovjek je pozvan raditi, stvarati i od svoga rada i živjeti. Dok ovo govorite, velečasni Kristijane, razmišljam kako život bez rada nema puno smisla, jer nekako čovjek se kroz rad ostvaruje, upoznaje sebe, upoznaje svoje talente, neki ljudi sigurno koji nisu radili ili nisu bili u mogućnosti da rade iz ovih ili onih razloga, nikada nisu otkrili talente koje im je Bog u srce usadio, primjerice sklonost crtanju, zidanju ili ne znam nečemu. Tako da mi se čini da je baš život bez rada, bez neprestanog rada na sebi, bez neprestanog korištenja vlastitih sposobnosti, ruku, nogu, mozga, odnosno intelekta kojeg nam je Bog dao, nekako besmislen, prazan, tužan. Pa ja ne znam, evo, počnimo od samih sebe. Kad bi se ujutro digao, pojedeš, popiješ i šta sad, ako ne radiš ništa? Tebi je dan dosadan, tebi je život besmislen. I zato vam često puta ljudi koji ne rade, rade gluposti. Negdje sam nekada pročitala kako đavao voli nezaposlene ruke. Pa apsolutno, pa tad on i djeluje.
Znači, ne može, sigurno mi se s njim susrećemo u raznim napastima, ali čovjek koji radi, on se hrve, on želi nešto postići, želi nešto napraviti. Ali ako ti ne radiš ništa, ti si mu raširio ruke i dopustio mu da on onda s tobom vlada. Tako da, ko radi, taj griješi. Svi mi pogriješimo u svojim poslovima, ali se trudiš to ispraviti. A ako ne radiš ništa, onda nemaš šta ni promijeniti. Tako da, evo, mi se često puta znamo posjesti gledati televiziju i divice, ne znam, raznim umjetničkim djelima, raznim sportašima. Sportaši su danas mladima najveći uzori. Ali da bi netko postigao vrhunske rezultate, on se mora itekako potruditi, itekako uložiti energije, truda, rada, znoja, muke, da bi postigao neki bolji rezultat. Dakle, bez treninga, bez vježbe, bez odricanja, bez žrtve, nema ni uspjeha. Tako ni mi u svom životu po bilo kojem pitanju nećemo uspjeti ako se ne trudimo. Pa i na koncu konca pogledajte Isusa Krista, koji je naš jedini učitelj i put i istina. Veliki petak, muka, žrtva, umiranje, bol, ali nakon toga dolazi vječna radost. Dakle, sam Sin Boži, Bog ga nije poštedio. Dakle, i on je prošao i rad, i muku, i patnju, i trpljenje, i mučeničku smrt, i nakon toga nastaje vječni život. I zato Isus kaže, jedino ćete se po meni spasiti. To znači, vjerujući u njega, ali i nasljedujući njegov primjer. To znači, ako smo Kristovi, moramo biti spremni podnijeti veliku žrtvu, muku i odricanje da bi jednog dana bili gdje je on. Tako da bez truda i muke, bojim se, nećemo doživjeti ni vječnu radost. Bližimo se kraju emisije Kredo u programu Radio Postaje Mir Međugorje, u kojoj ove subote govorimo o sedmoj Božjoj zapovjedi, a gost nam je svećenik Riječke nadbiskupije, velečasni Kristijan Zeba. U prethodnom bloku govorili smo ponajviše o radu, o važnosti rada, ali treba spomenuti, jer o tome i katekizam govori, kako i država ima svoje odgovornosti kada je u pitanju rad. Govorili smo malo prije kako je jako puno danas, nažalost, mladih koji neće raditi, ali ima jako puno i mladih i onih starijih koji bi htjeli raditi, ali nažalost ne mogu. To spada sada u jednu drugu kategoriju koja nas posebno boli, a to je uistinu ima ljudi koji se trude završiti i škole i studije, i onda na koncu konca kad to sve završe s mukom i trudom kažu, šta ću sad s tim kad nema posla. Država bi tu u svakom slučaju itekako trebala povesti računa. Ne možemo dozvoliti da nam mladi, kvalitetni ljudi koji su voljni, željni rada, da im se ne daje prigoda, prilika. Država sama po sebi u ovom današnjem modernom društvu ne može nikome ništa garantirati, osim da zaštiti one temeljne vrijednosti života. Dakle, država sama po sebi, evo, kao što i sami vidimo, nema više onih aparata kao što je nekad bilo, državne firme pa se zapošljavalo i tako, toga je sve manje i manje. Međutim, država bi trebala omogućiti svima onima koji se žele baviti privatnim poslom mogućnosti da ostvare ono što oni žele. Često puta kad razgovaram sa našim privatnicima, poduzetnicima koji, evo, imaju neke svoje obrte ili firme, govore koliko ih i država guši sa razno raznim nametima, porezima, opterećenjima, mjesto da to sve skupa malo spuste pa da oni mogu zaposliti još nekoga, a država stalno stavlja neke namete. I evo, tu bi možda država mogla pomoći da se odrekne nekih svojih nameta koji su možda često i nepotrebni. Danas se često govori o globalizaciji i katekizam nekoliko redaka posvećuje ovoj temi. Što bi to bila globalizacija, velečasni Kristijane? Globalizaciju možete protumačiti na razne načine. Ja sam gledao, ima tu više varijanti tumačenja pojma globalizacija, međutim, sami znamo što znači globalizacija, nešto opće. Danas u ovom suvremenom svijetu u kojem živimo, to je svijet bez granica. Evo, jedna Europska unija praktično je slika jedne globalizacije. Dakle, ti sjedneš sada iz Hrvatske, ideš u Švicarsku, u Njemačku, u bilo koju državu, voziš se kao da se, evo, krećeš po svojoj zemlji. Nema granica, sve je otvoreno, pušteno. To je u jednu ruku dobro i to je pohvalno da se ljudi mogu kretati normalno. Međutim, opet je to jedna doza opasnosti
kao što i sami vidimo da se naši mladi poprilično iseljavaju iz naše domovine i traže sebi negdje uspješniji i bolji život izvan svoga doma, iznad svoje rodne grude. Pitam se često puta je li to uopće potrebno. Međutim, ako ljudi odlaze, znači da je potrebno. Evo ja, mene sad stvarno srce boli kad slušate naše starije koji su odlazili u Njemačku u ono vrijeme, to je bilo najčešće iz potreba materijalnih, ali bilo i iz političkih potreba i tako redom, kako je vrijeme onda bilo. Toliko se naših iselilo, i to prisilno, a sad gledajte što nam se događa. Ti nam se ljudi nisu vratili, ostali su tamo, a sad su počeli odlaziti i ove generacije, jer idu trbuhom opet za kruhom. Dakle, imam nekako dojam kao da nam se neke stvari vrte u krug. Evo, zato mi je žao što mi kao ovako jedna mala, Bogom dana zemlja, koja stvarno ima sve moguće što može dobiti, što nam je Bog dao, da smo se doveli u takvu jednu situaciju da napuštamo ovakav jedan biser i odlazimo negdje drugdje. Pa ja, evo, sam bio u raznim europskim zemljama i izvan njih, ne možete nigdje popiti čašu vode i špine, recimo. Kod nas vi možete na bilo kojem koraku piti vodu. To je takvo bogatstvo, mora, planine, poljoprivreda. A to kad čovjek vidi, to sve stoji. Dakle, nama očito netko ili to priječi, ili jednostavno imam dojam da ne želimo. I da smo se sveli na onaj minimum minimuma. Tako da mi, Hrvati, u našoj domovini mogli bi biti uistinu jedna lijepa europska zemlja sa jednom bogatom kulturom i tradicijom, i tu bi narod, koji je većinsko kršćanski narod, katolički narod, mogao sa svojim radom jako dobro živjeti i pomagati drugima. Međutim, kad pročitate da Hrvati imaju nekretnina toliko da bi mogli naseliti još dvije Hrvatske, onda se stvarno pitamo u čemu je to problem. Tako da ja mislim da kod nas ima puno problema koji treba rješavati, međutim imam dojam da se rješavaju vrlo sporo ili nikako, guraju se pod tepih, i ako ovakav trend nastavi našeg mentaliteta, mi ćemo jednostavno kao narod nestati. Daj Bože da tako ne bude. Velečasni Kristijane, hvala vam na gostovanju u emisiji Kredo ove subote. Hvala što ste nam govorili o 7. Božjoj zapovjedi, lijepo nam je protumačili. Nadamo se da će ove vaše riječi biti nekome poticaj na kvalitetnije življenje vlastitoga života, ali isto tako poticaj da drugima oko sebe pomogne ukoliko to može, na način na koji može drugome osigura kvalitetni život. Pa ja se zahvaljujem najprije vama što ste me pozvali i hvala slušateljima koji su imali volje i želje slušat. Ako sam što doprinio, bit će mi radost, a ako nisam, evo onda se ispričavam, ali želio bih samo reći na kraju ove emisije, puno toga možemo učiniti ako otvorimo srce Bogu i ako budemo jedni prema drugima čovječniji. To znači ako budemo imali više ljubavi jedni za druge. Pa evo, neka ova emisija potakne sve nas da budemo jedni drugima bolji i ljudi i prijatelji. A Božić je pred nama i prilika da budemo bolji i čovječniji, kako je kazao naš večerašnji gost, velečasni Kristijan Zeba, župnik župe Svetoga Ivana Krstitelja u Rijeci, ravnatelj ureda papinskih i misijskih dijela Riječke nadbiskupije. Hvala vam, dragi naši prijatelji, što ste bili večeras uz emisiju Kredo. Reprizu iste možete čuti utorak jutro u 3:15, a uskoro će se emisija naći i na našem YouTube kanalu. Mi smo zajedno ponovno s katekizmom Katoličke crkve u siječnju iduće godine. Neka su vam blagoslovljeni ovi tjedni koji su pred nama. Srdačno vas sve pozdravlja urednica i voditeljica emisije Ana Marija Buntić.